u svakom trenutku, uključivo i ovaj sad, vaš život sa svim njegovim plusevima i minusima, manjkavostima i usponima i padovima je apsolutni, garantirano odraz vaših aktualnih definicija uvjerenja. Želite bolju realnost? Promijeni definiciju uvjerenja. Mijenjanjem definicije uvjerenja mijenjaš svoju vibraciju. Šta ti jasno kažu emocije, šta se reflektira na misli, šta onda se reflektira i na akcije i tako dalje i tako dalje. I sjećanja, potežeš. I ta tvoja vibracija te šalje, odnosno ti se šaltaš u onu paralelnu realnost koja bolje reflektira tvoju aktualnu vibraciju. I to radite milijardama puta u sekundi. Milijardama puta u sekundi vi se prebacite iz jedne u drugu paralelnu realnost. I uopće se ne šalim. Čak što više, kad sam rekao milijardama, to je debelo, debelo premalo. To vam je Laplasovo vrijeme, Plankovo vrijeme, nije Laplasovo, Plankovo vrijeme. Plankovo vrijeme je reda 10 na minus 42. Ukratko, u jednoj sekundi napravite više prebacivanja u paralelnoj realnosti, iz jedne u drugu, nego što je sekundi od nastanka svemira. Znate koliko je svemir star? 14 milijardi godina plus minus, 15, ovisi koga pitaš. Koliko je to sekundi? Jako, jako, jako puno. E, u svakoj sekundi vi promijenite onoliko realnosti više, i to kao milijardama puta više, nego je sekundi od početka svemira. I to radiš stalno, ne možeš to zaustaviti. Kad bi to zaustavio, onda bi stalo vrijeme. Jer zapravo vrijeme ne postoji. Ti se samo prebacuješ iz paralelne realnosti u paralelne realnosti na način kroz rezonanciju, što znači da ideš prema onim paralelnim realnostima koje reflektiraju tvoju aktualnu vibraciju. I ako si ti u tjeskobi, ti se polako šaltaš prema tjeskobi. Ako si bio 5 minuta u tjeskobi i onda si se vratio na sreću i veselje, ok, nije velika šteta. Malo si skrenuo lijevo pa si se vratio na pravi put. Ako 2 godine provedeš u tjeskobi, tvoj kompletan svijet se oblikuje na način da ti podržava tvoju ideju da je svijet tjeskobno mjesto. I za tebe on jest. Shvaćate? Znači, ti mijenjanjem definicija i uvjerenja mijenjaš svu vibraciju, čime se seliš u one paralelne realnosti koje imaju frekvenciju. Sve već postoji. Znači, postoje dobri scenariji i loši scenariji. Sve već postoji. Ti se šaltaš tamo gdje rezonira tvoja unutrašnja vibracija. I svaki put kad vam pade na pamet kako je bilo krasno promijeniti svijet, učiniti ga nekako boljim, sjetite se sljedećeg. Nikad, nikad, ikad ne mijenjaš svijet u kojem jesi. Nego ideš prema onom verziji budućnosti, ako ćemo to gledati iz linearne perspektive, ideš prema onoj verziji budućnosti koja rezonira s tvojom trenutnom vibracijom.